Ja sam Korejac. Stvorio sam tipscoin kako bi stvorio svijet u kojem svi na svijetu mogu postati bogati i živjeti sretno. Napravio sam tipscoin za ljude u jugoistočnoj Aziji i Africi koji imaju manje od 1 USD dnevno za jelo. Ja sam predstavnik Diacoin i Tipscoin Foundation. Ljudi koje sada vidite su 1,5 milijardi ljudi u Indiji. 550 milijuna ljudi u Pakistanu i Indoneziji. U jugoistočnoj Aziji širom svijeta živi 4 milijarde ljudi. Usredotočio sam se na promicanje Indije, Indonezije i Pakistana. Zbog toga članovi TIPS-a u tri zemlje aktivno rudare tipscoin. Ljudi u zemljama, populacijom od 2,1 milijarde od svjetske populacije od 7 milijardi sele se unaprijed jer znaju da će tipscoin biti veliki novac. Uskoro će se brzo proširiti na jugoistočnu Aziju i Afriku. Savjeti novčić će biti veliki novac. Povezivanje predstavnikom Diacoin and Tipscoin Foundation prečac je do bogaćenja. Zaklada lažnih novčića ne otkriva osobne podatke. Komuniciram ljudima diljem svijeta. Objavit ću svoju informacijsku komunikaciju YouTube i WhatsApp Monkey Naver. Svi koji se povežu sa mnom postat će bogati. Ako mi vjerujete i pridružite nam se, postat ćete nevjerojatno bogati. A ako se pretplatite na mene, svaki dan možete primati informacije o tome kako zaraditi novac. Ova žena napustila je Instagram. Zašto je napustila Instagram i prešla na TIPS? Korejci plaćaju novac za rudarenje TIPS kovanica. Kovanice koje rudare Korejci trenutno se kotiraju po 5,50 USD po dionici. Međutim, stranci rudare besplatno. Vrijednost iskopanih novčića po danu trenutno je 5,50 USD. Međutim, ako mnogo ljudi diljem svijeta sudjeluje u besplatnom rudarenju, vrijednost TIPS platforme će porasti, a vrijednost trenutno iskopanih novčića eksplodirati će sa 5,50 dolara na 100 dolara. A ako više ljudi sudjeluje, eksplodirat će na tisućita dolara. Ako mnogo ljudi diljem svijeta sudjeluje u platformi TIPS, osim kovanica, osigurat će se i zalihe prema broju iskopanih kovanica. Jedna fotografija postavljena na TIPS platformu izravno je povezana novcem. Što misliš? Ona je vrlo pametna i inteligentna žena. Je li vrijeme novac? Facebook, Instagram, Twitter su bacanje novca. Izdala je vlastitu valutu nazvanu TIPS coin i može tiskati novac kao luda. Uživa u svakom danu i sanja o tome da preko noći postane milijarderka. Razlog je taj što ona zna budućnost platforme TIPS i eksplozivnu snagu platforme. Kasnije sanja o tome da TIPS bude uvršten na američki NASDAQ i korejski KOSPI. Osoba koja je stvorila kovanicu TIPS je Korejac po imenu Shagwan Seong. Ako ste osoba koja ispunjava svoja obećanja, možete posjedovati buduće bitcoine,
tips coinom i postati bogati. Na kraju ću vam reći još jedan način da postanete bogati. Ako ćete ulagati u financije, uložite u korejske dionice. Ja sam investicijski genij. Pogledajte moj glavni YouTube kanal. Glavni kanal bilježi stopu povrata u videozapisima. Stopa povrata dionica u koje sam uložio je 1000%. To je stvarna stopa povrata. Kopirao sam svoj dionički račun u PowerPoint i učitao ga. Ako ne znate korejski na mom glavnom kanalu, unajmite Korejca na jedan dan da vam prevodi. Ja sam investicijski genij koji zarađuje mnogo novca. Koreja je zemlja koja raste vrlo brzo. Investirajte u zemlju BTS-a. Dopustite mi da vam dam neke informacije o tome kako zaraditi mnogo novca.